Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. U organizaciji Hrvatskog društva željezničkih inženjera i Vukovarsko-srijemske županije u Vinkovcima je održana stručna konferencija pod nazivom Značaj željeznice u prometnim sustavima regija. Organizirana je, kako istaknuto, s ciljem upoznavanja s mogućnostima i potencijalima željeznice kao okosnice javnog prijevoza istočne Hrvatske. O zaključcima konferencije više u središnjoj temi nedjeljnog dnevnika. Kroz Vinkovce, koji su do domovinskog rata nosili epitet grada željeznice, svake minute prolazio je jedan vlak, godišnje 18 milijuna ljudi. Vinkovci grad je bio centar željezničkog svijeta u Hrvatskoj i prema tome mi želimo da to što prije obnovi. Vinkovci su imali čvorište gdje svake minute prolazio jedan vlak, bilo teretni, bilo putnički i mi želimo da sve to sjaj vrati i dalje. A kako to učiniti? Odgovori su podastrijeti upravo na ovoj stručnoj konferenciji održanoj na temu značaja željeznice u sustavima regija. Otvara se mogućnost da lokalna zajednica putem financiranja EU fondova kupi vlak za svoje potrebe za lokalnu zajednicu. U svakom slučaju to je situacija koja se do sada pokazala praksa u EU da su mnoge pokrajine to iskoristile. Kao primjerice, spomenute na konferenciji dvije regije u Poljskoj. Župan Galić je imao konferenciju prije jednu godinu dana sa Poljske dvije regije. Upravo njihova iskustva su oni prezentirali ovdje i njihova iskustva gdje su oni kupili i vlakove, čak i obnovili lokalne pruge. Želimo i ovdje prezentirati tu mogućnost jer putnički prijevoz je do sada kupao putničke garniture i iz EU fondova, ali to je bila zadnja opcija. Više toga nema, tako da ovo sve se daje mogućnost lokalnoj zajednici da i ona sudjeluje, kao što kupuje autobuse, tako može kupiti vlak. Na ovaj način lokalna zajednica određuje vozni red, svoje potrebe putnika, radnika, učenika, tako da evo se pruža i ta mogućnost. A da bi se krenulo s takvim i sličnim inicijativama, iznimno je važna infrastruktura čija je obnova, kako je to prezentirano master planom prometnog razvoja za funkcionalnu regiju Istočne Hrvatske do 2030. nužna. Budući da projekti koji su pokrenuti unazad nekoliko godina nisu unaprijedili cjelokupni sustav u regiji. Naravno, u cijelom tom dijelu mogu pomoći i pomažu ovi master planovi funkcionalnih regija, gdje nam je jasno da oni u prvi plan stavljaju fokus željeznicu, upravo da željeznica bude okosnica toga javnog prijevoza i da se sasvim na drugi način organizira i lokalni prijevoz u onom smislu da se napravi jedan integrirani prijevoz koji bi digao tu željenu razinu, ali sigurno će trebati vremena da se to sve skupa realizira. Intencija je da minimalno 50% putničkog prijevoza prijeđe u taj smjer. To su nekako dosta optimistična priča. Trenutno je naše istraživanje, budući da smo radili istraživanja kućanstava iz kojih smo dobivali jako bitne i relevantne informacije, zaključak je da je 70% ljudi uopće ne koristi vlak i nije nikad koristilo vlak kao prijevozno sredstvo, što je dosta porazno i u principu pokazuje da taj vid prijevoza nije nešto što ljudi preferiraju. Zbog niza razloga, istaknuo je Perica i između ostaloga naveo sporost prometovanja vlakom. Sporije od drugih vidova prijevoza, a onda tu infrastruktura, znači sve to kao jel kokoš ili jaje i začarani krug. Nadamo se da sa tim stvarima i mjerama koje smo propisali tamo, koje će potencijalno omogućiti prijave takvih projekata za EU sredstva, će se stvari do 30. unaprijediti. Jer na osnovu napravljenih analiza, jedno od ekonomskih i okolišno učinkovitih prometnih sredstava u budućnosti svakako bi trebao biti vlak. U tom slučaju ga treba i promovirati, između ostalog na način da bude kao metro u jednom gradu, s ciljem povezivanja svih. To je u principu neka laka željeznica, kako je zovu po nekim drugim
većim gradovima u Europi, gdje čak gledaju da ne spuštaju vlak ispod zemlje, to jest metro, nego da je on po površini, ali da služi kao prijevozno sredstvo tipa metro. Evo, krajem prošle godine, u listopadu, mi smo uveli jedan novi vlak između Osijeka i Vinkovaca da pokaže u ovom dijelu Hrvatske, naravno, kako izgledaju ta nova sredstva i koliko se s njima bitno diže kvaliteta prijevoza. Nastojali smo nešto bolje povezati direktnim linijama Osijek i Zagreb, isto tako određenim direktnim linijama Osijek i Slavonski Brod. Predsjednik uprave Ukić je nadalje naveo da se Hrvatske željeznice zajedno s resornim ministarstvom i Vladom Republike Hrvatske pokušavaju uhvatiti u korak s razvojem željezničke infrastrukture te i dalje ulagati u željeznicu. Kaže, putnički prijevoz ukupno ima svega samo 28 novih vlakova. Sva ostala vozila su stara, nažalost, preko 40 godina. Izuzetno je teško sa takvim vozilima održavati konkurentnost i onu kvalitetu prijevoza, naravno, na koju su ljudi naučili ili su vidjeli i očekuju. Isto tako i stanje na prugama, pogotovo na ruralnim prugama i malim prugama, brzine su relativno niske, male su komercijalne brzine i svjesni su te cijele situacije. Trenutno je u fazi priprema cijelog niza dokumenata od sektorske politike, od nacionalnog programa razvoja željezničke infrastrukture. To je ono što bi u budućem razdoblju trebalo malo konkretnije definirati i odrediti smjer što se tiče same željeznice. Ukić je izrazio nadu da će sve to skupa potaknuti jednu novu priču, prije svega kada je riječ o obnovi voznog parka i kupnji novih vlakova, te da će se u tom smjeru ići u ovom narednom razdoblju kroz operativni program 2021-2027. Kroz nacionalni plan oporavka, ustvrdio je, uvrštena je nabava novih, baterijskih i elektrobaterijskih vlakova. Putnice očekuju kvalitetniji i bolji prijevoz. Ja mogu najaviti kroz iduće tri godine, znači 21. Ove godine nam dolazi 7 novih elektromotornih vlakova, 23. i 24. ukupno 33 nova elektromotorna vlaka. Ti elektromotorni vlakovi voze na relaciji Zagreb-Vinkovci, tako da smo digli tu jednu kvalitetu i udobnost prijevoza, još malo da se na brzini poradi, tako da pokušamo taj zaostatak nadoknaditi. Uslijed korona krize, promet željezničkim prijevozom se bitno smanjio i pao je na 1,5 milijuna putnika. A primjerice, 2019. godine na području 5 slavonskih županija željeznica je prevezla preko 2 milijuna putnika. Posljedice te situacije su očite i nastoji se, kako se čulo, stabilizirati poslovanje i zadržati primjerena razina željezničke usluge. Ostanite s nama i u nastavku uobičajeno nedjeljom slijedi tjedni pregled zbivanja. Nakon proljetnih praznika u školu su se vratili maturanti poljoprivredne škole u Vinkovcima, no ne u klupe, već u plastenike. Naime, započela je prodaja presadnica cvijeća i povrća u njihovoj školi. Otkako su postali učenici ove nagrađivane srednje škole i svojevrsnog regionalnog centra kompetentnosti u poljoprivredi, od prvoga dana sudjeluju u uzgoju presadnica u školskom plasteniku. U sinergiji nastavnika i učenika u školskom plasteniku uzgojeno je nekoliko desetaka tisuća raznih presadnica koje po tržišnim cijenama nude građanima Vinkovaca i okolice. Presadnice cvijeća i povrća prodaju u vlastitom plasteniku svakog radnog dana od 8 do 12 sati. Od cvijeća imamo, znači, od svega ovog proljetnog, znači balkonskog što kažu, znači od verbena, pelargonija, stojećih, visećih, od muškatlova, od, znači, bakopa, novih nekih koje nismo imali. Tako da jednostavno, a od povrća imate rajčicu, papriku, imamo krastavce, tikvice, patlidžane, salatu. Znači sve ono što imamo svake godine. Na sjednici održanoj 24. ožujka predsjedništvo Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti donijelo je odluku da se doktorici znanosti Veri Blažević-Krezić dodjeljuje nagrada za najviša znanstvena i umjetnička dostignuća u Republici Hrvatskoj za 2020. godinu za područje filoloških znanosti.
Njezina knjiga književnim radnjama za crkvu i domovinu proglašena je filološkom knjigom godine. Velika je ovo vijest i za grad na Bosutu jer je ova iznimno uspješna poslijedoktorandica na odsjeku za hrvatski jezik i književnost Filozofskog fakulteta u Osijeku, Vinkovčanka. Zapravo sam i sama još uvijek pod šokom. Obavijestili su nas prije nekoliko dana da je knjiga zapravo nagrađena. Riječ je o zbilja važnom priznanju, o važnoj nagradi. Dolazi od institucije koju iznimno cijenim. Riječ je o Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti koja na godišnjoj razini nagrađuje takva kvalitetna filološka djela i osjećam se počašćenom biti ujedno okružena nekakvim prečasnim nagrađenicima, među kojima je i moj mentor profesor Žagar. Zbilja, evo, velika mi je čast uopće biti imenom i prezimenom prisutna među svim tim imenima. Grad Vinkovci dodijelio je potpore pčelarima. Prva je to financijska pomoć za ovaj sektor poljoprivredne proizvodnje od strane grada uopće. Ugovore je potpisalo 20 pčelara i medara, a potpore će većina njih iskoristiti, kažu, za pčelarsku opremu i repromaterijal. Ovu financijsku injekciju vide kao pokazatelj potpore njihove proizvodnji, a bude li kontinuirana, bit će to, kažu, i izvrstan poziv mladim pčelarima da se počnu baviti ovim poslom. Maksimalna vrijednost potpora pčelarima je do 6.000 kuna u sufinanciranje do 60%. Ukupan iznos dodijeljenih sredstava je nešto manji od 115 tisuća kuna. Išli smo upravo s natječajem za pčelare, jer možemo reći da su pčelari najkvalitetnije organizirani unutar sektora poljoprivrede na području grada Vinkovaca i jednostavno s njima nam je bilo najlakše probiti taj led, s obzirom da je ovo, moram to naglasiti, prvi natječaj vezan za poljoprivrednike na području grada Vinkovaca otkako grad Vinkovci postoji u ovakvom obliku. Kako bi spriječili zlouporabu oružja i njegovo nezakonito posjedovanje, Ministarstvo unutarnjih poslova od 2007. godine provodi preventivnu kampanju Manje oružja, manje tragedija. Jedan od glavnih ciljeva je potaknuti građane na dragovoljnu predaju nezakonitog oružja i to bez sankcija. S istim ciljem Policijska uprava Vukovarsko-srijemska provela interaktivni program na svim televizijskim i radijskim lokalnim postajama te na infopultovima policije u svim gradovima Vukovarsko-srijemske županije uz obilazak ruralnih naselja s mobilnim preventivnim centrom policije. Infopult građanima bio je dostupan i u Vinkovcima. Ja bih ovom prilikom zamolio sve građane koji imaju u posjedu oružje ili minsko-eksplozivna sredstva da ne čine to da sami donose u postaju ili u policiju, nego jednostavno da se vrate, jave putem telefona 192 na policiju i mi ćemo sve ostalo dalje organizirati bez i mogu ostati anonimni, neće se njihovo nigdje ime zavoditi, tako da ne moraju se bojati nikakvih sankcija. Na mjesnom groblju u Marincima članovi građanske inicijative Milan Šuflaj održali su medijsku konferenciju na kojoj su izvijestili da su zajedno s obiteljima žrtava podnijeli kaznenu prijavu za ratne zločine protiv civilnog stanovništva na području općine Nuštar. Na području ove općine, koje pripadaju i Cerić te Marinci, tijekom agresije na Republiku Hrvatsku ubijeno je 59 civilnih osoba, podsjetili su. Iz inicijative očekuju da će DORH nakon 30 godina konačno privesti kraju predistražne radnje MUP-a Republike Hrvatske te odmah pokrenuti proces službene istrage i podizanje optužnica. Pa realno doista očekujemo da će barem neki od počinitelja ili oni koji su znali za zlodjela, a nisu spriječili, nisu pokrenili postupak, koji su bili na vlasti u takozvanoj SAO krajini to vrijeme, da će bar oni biti procesuirani. I ja mislim da je to moguće. Nakon što je prvi javni poziv za bespovratne potpore poduzetnicima u vrijednosti od 2 milijuna i 700.000 kuna u potpunosti iskorišten, grad Vukovar je putem novog javnog poziva odlučio osigurati dodatnih 1 milijun i 100.000 kuna bespovratnih sredstava poduzetnicima. Na medijskoj konferenciji najavljeno je da će se prijave za novi krug bespovratnih potpora zaprimati od ponedjeljka 19. travnja, a rok za prijavu bit će 26. travnja.
Svi koji su imali pravo javiti se prilikom prošlog javnog poziva imaju priliku to učiniti sada. I evo, ja vjerujem, zapravo gotovo sam uvjerena da će ta sredstva biti iskorištena u vrlo kratkom vremenskom roku, zato smo i javni poziv otvorili na 8 dana. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite dalje uz naš program. Doviđenja.